Bitno objavljeni su podaci za inflaciju za veljaču 11,9%, to bi značilo da inflacija usporava, ali isto dobro vidimo da hrana i piće i dalje rastu za 15% u odnosu na isti mjesec prošle godine. Dakle, kada govorimo o inflaciji, tu ulaze svi proizvodi, sve ono što kupuju građani Republike Hrvatske, ali kada govorimo o ovim osnovnim proizvodima koji su nužni za život, porast cijena je ogroman i udar na naše najsiromašnije građane je neizdrživ. I kada netko se hvali time da inflacija usporava, ali ti postoci od 8 ili 11% su samo dodatak na ono što su već rasle cijene, dakle dodatan udar na naše građane i jednostavno smatramo da je napravljena kardinalna pogreška sa uvođenjem eura u ovom trenutku. Mi smo na to upozoravali, nažalost nitko nas nije želio čuti, a evo sada ponovno apeliram da one mjere koje smo predstavili prije gotovo 2 godine, da je vrijeme da ih vlada sada primijeni. To je smanjenje poreza na dohodak čime bi rasle plaće našim građanima, povećanje neoporezivog dijela primitka na plaću, što je nužno napraviti odmah, jedinstveni dječji doplatak čime bi naše obitelji sa djecom imale puno više sredstava u svom kućnom budžetu, jer ovaj sustav poreznih olakšica je nepravedan. Tu oni koji imaju veća primanja ostvaruju veću korist. Dakle, to su sve stvari koje je nužno odmah provesti. Pozivamo vladu da taj gospodarski prijedlog MOST-a, gospodarski plan za povećanje kućnih budžeta naših građana hitno implementira. Kada govorimo o hrani i piću, znam da su pomoćno nepotrebuštine, dakle uključeno za čiji život. Ja vidimo sad najave, odnosno već o primjeni poskupljenja od 2.3. kada govorimo o stranim proizvođačima, odnosno dobavljačima. Dok tad bi to po vašem mišljenju trebalo trajati, znamo da ide i turistička sezona. Dakle, ja nisam gospodarski stručnjak da bi mogao analizirati kretanja i znati što će se dogoditi, ali svjestan sam činjenice kao i svi građani da jednostavno ovako dalje ne može, da jednostavno građani više neće moći kupovati i obično nakon ovakve situacije ide recesija. Tako da mislim da je moguće da nas to čeka. I to naravno nikako nije dobro ni za gospodarstvo, ni za, dakle, općenito hrvatsko društvo, ali to su sve posljedice politike ove vlade, ne samo globalnih faktora i onoga što se događalo i oko epidemije, tiskanja novca, što je sve uzrokovalo inflaciju, nego ponašanje ove vlade koja u dobrim vremenima, znači kada smo se mogli povoljno zaduživati, nije provela niti jednu strukturnu reformu.